Danas smo sa ovčarima na području općine Kalesija. Lokacija je Kikači, tačno Otave zvani. Opredijelio se ovo, volim životinje. Evo kuk je. To je ta moja fatalca kuk. Da mi ne nosimo, ne vjerujem, mi to ponijemo koliko onaj magarac može ponijeti. Jest teško i svaki posao koji radiš ima i napora, ima svega tu. Žena je velika podrška ovo. Ovo se bez ženi ne bi lakše sve. Kad smo na terenu, većinom se suho nešto. Onda cura zna od kuće pošalje i pita. Ubi! Idi! Idi! Idi sa strane tamo. Vidimo se u subotu od 16:30.